Dobrodošli, dragi moji. Danas vam donosim recept za kolač koji su mnogi među vama tražili. Ovaj turski kolač je čokoladna verzija tri leče kolača, brzo je spreman i jako, jako sočan. Potrebni su nam sljedeći sastojci: jaja, brašno, kakao, šećer i vanilija u prahu ili vanilin šećer, prašak za pecivo, mlijeko i ulje. U prvom koraku pomiješajte brašno, prašak za pecivo i kakao. U jednoj posudi kremasto umutite jaja sa šećerom i vanilijom u prahu. Miksajte dok se ne stvori pjenasta svjetlo-žuta smjesa. Postepeno dodajte mlijeko i ulje. Suhe sastojke prosijte preko smjese od jaja, pa ih umješajte najbolje metlicom za snijeg. Tijesto saspite u pomašćeni kalup koji ste obložili pek papirom. Po želji pek papir možete izostaviti, ali ja volim da ga koristim zato što na kraju jednostavno mogu da izrežem ljepše kocke i lakše ih vadim iz kalupa. Dok se kolač peče, pripremite umak od čokolade. Kako biste izbjegli grudvice, sastojke za umak obavezno sjedinite u ovom redoslijedu. U šerpu sipajte najprije kakao i šećer, a zatim ulje. Kad se stvorilo nešto poput paste, počnite dodavanjem mlijeka. Ovu mješavinu kuhajte na srednjoj vatri jedno 5 do 10 minuta, a zatim je maknite sa šporeta. Gotovi kolač izvadite iz rernje, skinite pek papir i vratite ga u kalup. Ostavite ga da se malo ohladi, a zatim ga izražite na kocke srednje veličine. Kocke viljuškom na površini izbockajte na nekoliko mjesta, pa ih prelijte umakom od čokolade. Nek vas količina umaka ne brine, jer će kolač svakako sve upiti. Preporučila bi vam da viljuškom odvajate kalup od kolača kako bi umak i sa strane bolje upio. Ako kolač pripremite na ovaj način, kocke će vam kasnije biti izvana lijepo mokre, a iznutra još malkice suhe. Za nas su na ovaj način savršene, ali ako vi ipak preferirate kolač koji je potpuno mokar, preporučila bi vam da učinite sljedeće. Nakon pečenja ga okrenite tako da gornja strana bude dolje i zalijevajte ga sa donje strane. Potom ga stavite u frižider na hlađenje na nekoliko sati. Zavisno od toga šta je aktuelno u sezoni, volim da ga serviram sa šlagom i u ovom slučaju s mokvama. Po želji ga možete poslužiti i na ovaj način, znači sa čokoladnim umakom, ili kao topli desert uz dobru kuglu sladoleda od vanilije. Ovo je klasična verzija koja je izvana lijepo mokra, a iznutra još malkice suha. A ovo je verzija koja je iznutra i izvana potpuno mokra, a vi sad odlučite koja vam je draža. Ako vam se video dopao, ostavite mi like, besplatno se pretplatite na moj kanal i posjetite me i na Facebooku, Pinterestu i Instagramu.